zadovoljstvo da smo danas u Bjelovaru, u Bjelovarskoj županiji, gdje ćemo predstaviti listu Hrvatske demokratske zajednice za izbore za Europski parlament, koji se održavaju 9. lipnja, kako bismo što većem broju naših sugrađana diljem Hrvatske predstavili i naš program, koji je vrlo jasan i zove se Hrvatska, snažna i važna, a jednako tako i najbolje kandidatkinje i kandidati u izborima, ljude koji imaju izuzetne kompetencije, znanja i vještine, što je najvažnije, veliko iskustvo u radu ove predstavničke institucije na razini Europske unije, jer je na ovoj listi 4 aktualnih zastupnica i zastupnika, čak 4 bivših zastupnica i zastupnika, 2 bivših ministara, 1 predsjednik Hrvatske zajednice županija i 1 kolega koji radi u zdravstvu. Današnji dan je itekako važan, budući da je u kontekstu našeg napora da politikom modernog suverenizma kapitaliziramo osnaženi međunarodni položaj Hrvatske i svega za gospodarski i socijalni standard građana koji se kontinuirano povećava u mandatima naše vlade. Vijest koju je Državni zavod za statistiku objavio, a to je da je prosječna plaća u Republici Hrvatskoj sada 1326 eura. To znači da je ona u odnosu na listopad 2016. kada sam postao predsjednik vlade u prvom mandatu, ona porasla za 575 eura. Na taj način, realan rast plaća, s obzirom na inflatorne pritiske koje smo imali, u tom razdoblju čak 37,5%. To govori da smo mjerama koje smo poduzimali na nacionalnoj razini, osobito u suzbijanju različitih kriza, od posljedica pandemije COVID-19, pa zatim velikih posljedica ruske agresije na Ukrajinu, ekonomske krize, energetske krize, socijalnih tenzija, inflatornih pritisaka, uspjeli u naumu da očuvamo socijalnu koheziju u hrvatskom društvu, a jednako tako da ostvarujemo strateške cilje. I upravo je naša vlada ta koja je naravno u suradnji sa našim zastupnicima i zastupnicama omogućila da Hrvatska u našim mandatima postane punopravna članica i europodručja i šengenskog prostora, dakle dvije dublje integracije, što je bio naš strateški cilj, da nakon toga uđemo u europski stabilizacijski mehanizam koji nam omogućuje takvu sigurnosnu mrežu ekonomskog i financijskog karaktera kako nikada do sada nismo imali, više nas nijedna vanjska, ekonomska ili financijska kriza neće ugroziti na način da budemo potpuno sami izolirani, nego ćemo imati mehanizme podrške koje nam osigurava dublja integracija u Europskoj uniji. Do sada smo povukli 20,5 milijardi eura europskih sredstava. U europski proračun uplatili smo oko 6 milijardi, dakle u plusu smo 14,5 milijardi eura. To je posebno važno ovdje u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, gdje smo primjerice u projektu turizma, ovdje je mjestica turizma, bivša, podržali i terme Bjelovar i Daruvarske toplice. U Grubišnom polju novo podzemno skladište plina. U Daruvaru jedan od 4 izgrađena veteranska centra. Veliki napredak u izgradnji brze ceste od Varkaševca do Bjelovara. Radovi itekako napreduju i planira se nastavak dalje od Bjelovara prema Virovitici i kasnije prema Terezinom polju, što je jedan krak podravskog Y-a. Ovdje je uloženo u obnovu ove doma kulture gdje se nalazimo. Donesena je odluka o novoj zgradi državnog arhiva. Podržani su napori da Bjelovarska bolnica, opća bolnica Bjelovarsko-bilogorske županije, riješi pitanje 2 kredita koja je ostavio aktualnom županu, bivši župan, upravo je naša vlada ta i država koja je preuzela financiranje tih kreditnih obveza. Ovo su samo neki od primjera kako poruka snažna i važna Hrvatska, dio onoga što ćemo ostvarivati u kombinaciji djelovanja na nacionalnoj razini sljedeće 4 godine i u snažnu podršku naših zastupnica i zastupnika u Europskom parlamentu.